Spremni smo. Evo, danas smo na vijeću kratko razgovarali o onim procesima koje smo prošli unazad dva tjedna i o operativno-tehničkim detaljima koji nas čekaju još u nastavku, dakle u procesu uvođenja eura. Nakon što je 12. srpnja dakle, donesena odluka na vijeću ECOFIN, mi smo stekli preduvjete dakle, za dvojno iskazivanje cijena, dobrovoljno na dobrovoljnom principu. 15. srpnja je stupio temeljem toga na snagu i zakon o euru. Ono što je važno, dakle, da od tog trenutka postoji mogućnost dobrovoljnog dvojnog iskazivanja cijena isključivo po fiksnom tečaju konverzije, dakle onom tečaju od 7,53450 koji je jednak zapravo i onom središnjem paritetu. Od 5. rujna, dakle od prvog dana škole, će se uvesti i obveza dvojnog iskazivanja cijena po tom fiksnom tečaju konverzije. Uz dakle, obvezu isticanja cijena na jedan jasan, transparentan, vidljiv način. Što se tiče daljih operativno-tehničkih procesa, vi znate, o tome će vjerojatno i guverner nešto detaljnije govoriti, da je potrebno obaviti i onaj proces opskrbe i predopskrbe novčanicama i kovanicama. U tom kontekstu u ponedjeljak je u Hrvatskoj kovnici novca počelo kovanje hrvatskih kovanica, dakle kovanica sa hrvatskom stranom. Za procese opskrbe će biti potrebno iskovati oko 3700 tona tih kovanica. U okviru Ministarstva financija, dakle ono što je nekako najviše vezano uz naš segment rada je i prilagođavanje zakonodavnog okvira. Trebat će dakle u narednom razdoblju oko 60 zakona prilagoditi i to ćemo učiniti po hitnom postupku, dakle po žurnoj proceduri. Ti zakoni će biti na dnevnom redu sjednice vlade već 25. kolovoza, oni su manje više već spremni, dio njih je u javnom savjetovanju, dio njih će biti u javnom savjetovanju, dakle radi se uglavnom u zakonima u kojima se mijenjaju samo dakle valute, euri, kune, dakle radi se o nekim tehničkim sitnim izmjenama, a ima i 20 zakona koji će proći dakle onu punu proceduru koji će uz ove tehničke izmjene biti podložni i nekim detaljnim izmjenama u drugim segmentima. Evo, mislim da što se tiče dakle benefita ulaska u eurozonu, povećanja kreditnog rejtinga, o tome smo već govorili, svjedočimo dakle unatoč tome što još nije euro ušao u opticaj dakle u Hrvatskoj, dakle to će biti od 1. siječnja 2023. godine, već bilježimo pozitivne pomake i međunarodna financijska javnost je prepoznala dakle taj moment uvođenja eura kao nešto što je dobro za Hrvatsku, za naš financijski sustav. Povećala je kreditni rejting, to će utjecati svakako i na smanjenje troškova zaduživanja i odraziti se naravno pozitivno i na standard građana i na troškove zaduživanja poduzeća. Što se tiče terminski još, dakle ono što je bitno za istaknuti, danas ćemo na vladi donijeti i odluku kojom će uz potvrđivanje ovog fiksnog tečaja konverzije biti istaknuti i svi važniji datumi, dakle osim ovog dobrovoljnog dvojnog iskazivanja i obveznog od 5. rujna. Važno je da od 1. siječnja 2023. do 14. siječnja, dakle u ponoć, postoji mogućnost, dakle biti će razdoblje dvojnog opticaja kada će građani moći plaćati proizvode u kunama, a ostatak će im biti vraćan u eurima. I još jedan važan datum, a to je kraj 2023. godine do kada će postojati ova obveza dvojnog iskazivanja cijena. Evo, toliko za sada. Ako imate kakvih pitanja, izvolite. Podizanje referentnih kamatnih stopa je nešto što je bilo očekivano. Mi smo već u nekoliko navrata isticali da je u borbi protiv inflacije monetarna politika puno učinkovitija od fiskalne i sve zemlje i većina dakle, tih centralnih banaka je u cilju borbe protiv inflacije odlučila podizati kamatne stope. Ono što možemo istaknuti je svakako da bi uz nekakve standardne okolnosti i u situaciji kada ne bi imali ovako pozitivne vijesti od rating agencija i kada ne bi dakle, bili toliko duboko integrirani u ovaj proces i toliko poodmakli u smislu uvođenja eura, bi kamatne stope dakle, definitivno bile još i veće. Dakle, ovo nije ništa neočekivano.
u svakom slučaju, ukoliko građani imaju tu mogućnost, nekakav apel bio i o tome smo također govorili, da pokušaju u ovim izazovnim vremenima što više eliminirati te rizike. Uvođenje eura eliminira valutni rizik, međutim postoji i rizik kamatnih stopa, dakle ukoliko su one fleksibilne, odnosno fluktuirajuće, nekakav savjet bi bio, dakle, i gospodarstvenicima i stanovništvu da pokušaju fiksirati te stope, jedno se čeka jedno neizvjesno razdoblje. Ma ne bih rekao, jasno, ne bih rekao da kasni, dakle kada imate ovakvu situaciju ubrzanog, dakle, porasta cijena, odnosno tih inflacijskih pritisaka i izazova, podizanje kamatnih stopa je naravno učinkovito rješenje za borbu protiv inflacije, međutim svi ekonomisti jako dobro znaju da povećanje kamatnih stopa itekako utječe onda i na gospodarski rast, dakle na smanjenje gospodarskog rasta, i postojala je čak i bojazan da bi značajnije povećanje kamatnih stopa nas moglo prebaciti i u onu drugu zonu, dakle prema smanjenju ne gospodarskog rasta, nego prema gospodarskom padu, dakle prema recesiji, i u tom smislu, dakle, i države i fiskalna politika i monetarna politika mora brinuti o ekonomskoj stabilnosti i morat će u ovim izazovnim vremenima svakako balansirati između intenziteta, rekao bih, primjene instrumenata u okviru fiskalne i monetarne politike, podizanja kamatnih stopa, borbe protiv inflacije i očuvanja gospodarskog rasta. Dakle, situacija je nezahvalna, zato se i instrumenti i intenzitet njihove primjene među zemljama djelomično i razlikuje. Ne postoji nekakav recept za uspješan, rekao bih, izlazak iz ove situacije. To prije svega ovisi, dakle, o praćenju određenih trendova i kreativnosti, naravno, i monetarne i fiskalne politike i njihovoj spremnosti da odgovaraju na te izazove. Mi smo imali već nekoliko razgovora sa HEP-om, dakle, tu postoji intenzivna suradnja između ne samo vlade, nego i posebno pojedinih resora, dakle Ministarstva financija. Apsolutno je pomoć vlade HEP-u u iznalaženju zapravo rješenja za izlazak iz ove situacije nužna i potrebna. Vlada je već, dakle, prema HEP-u odobrila određene garancije, dakle jamstva za zapunjavanje, dakle, ovog skladišta plina u Okoliju, i isto tako za određene kredite, revolving kredite, dakle, za koje će postojati mogućnost da ih HEP u određenom trenutku povuče kako bih mogao reagirati na stanje, odnosno na kretanje cijena na tržištu. Dakle, mi aktivno radimo na tome, razrađujemo scenarije, pratimo situaciju, razmatramo načine na koje ćemo moći pomagati građanima i razmatramo, naravno, načine na koje ćemo moći pomagati i poduzećima. Dakle, u razgovoru smo i intenzivnim pregovorima, rekao bih, i razmjeni mišljenja i sa Hrvatskom udrugom poslodavaca i sa ostalim dionicima, i zajedno ćemo tražiti najbolje rješenje. Vi ste u pravu, dakle, postoji mogućnost da se to povećanje cijena prelije na građane, i upravo smo o tome i razgovarali, dakle, i poduzetnici su toga svjesni. Ukoliko oni prebace, rekao bih, taj trošak apsolutno na cijene proizvoda, odnosno ukoliko propuste taj impuls inflacije, onda će cijene svih proizvoda rasti. Međutim, onda se postavlja pitanje u kojoj mjeri im treba pomoći ako su oni već to ugradili u svoju cijenu proizvoda. Jel? Dakle, opet se traži jedan onako fini balans između toga koliko ćemo tog impulsa prepustiti prema krajnjim potrošačima, a koliko ćemo zapravo u određenim segmentima, posebno kada govorimo o energentima, dakle gorivu, plinu, struji i tako dalje, pokušati tu inflaciju suzbiti u nekakvim početnim fazama. Hoće. I ministar Filipović će detaljnije, ja vjerujem, o tome izvijestiti. Mi smo također u pripremi jednog paketa i tu ćemo morati, evo, apelirati na vas, na medije, da to ozbiljno shvatimo i da nam pomognete zapravo komunicirati te poruke. Te poruke, naravno, i način na koji one budu prihvaćene u pojedinoj državi ovise o mentalitetu ljudi, o nekakvim standardnim životnim navikama, i ja sam vidio, dakle, već su se sada u medijima počele, rekao bih, više onako zbijati šale na račun tih preporuka, ali to je, nažalost, jedino učinkovito rješenje na smanjenje, dakle, ovisnosti o ruskim energentima. I tu ćemo, evo, doista trebati i vašu pomoć da
na što je moguće ozbiljniji način i učinkovitiji način prenesete te poruke i da ih građani što prije ozbiljno shvate. U smislu čega? Energije? Štedimo, da. Pa gledajte, mi smo u zadnje vrijeme, pogotovo sam ja jako rijetko kući, ali trudimo se dakle što manje koristiti klima uređaje, rasvjetu, dakle gasimo svjetla po sobama, osim dakle u onim prostorijama u kojima se nalazimo. To su ovako klasične nekakve mjere koje ja moram priznati da mi ni prije nismo bili nešto rastrošni, dakle brinuli smo doista o tome, ali koliko god se one ovako mogu činiti smiješne građanima, to su mjere koje uvode i druge zemlje, razvijena zapadna gospodarstva poput Njemačke, i rekao bih da svi moramo što prije biti svjesni toga i što prije se početi ponašati na taj način. Nije mi bilo hladno. Zašto? Nekom bilo hladno? Moram priznati, ne znam, ovisi vjerojatno gdje je tko sjedio. Možda tamo gdje sam ja sjedio nije bilo toliko klimatizirano, možda je u tamo stavio. Dobro? Mogu. Oni su jako dobro to prihvatili. Dakle, u Hrvatskoj već godinama postoji stav struke i dijela javnosti da postoji prevelik broj lokalnih jedinica. Dakle, to nije sporno. Međutim, u tim raspravama treba itekako voditi računa ne samo o njihovom broju, nego i njihovim administrativnim i fiskalnim kapacitetima. Kada govorimo o samom broju lokalnih jedinica, dakle, kao nekakvom pokazatelju možda fragmentiranosti, postoje države članice EU koje imaju i više lokalnih jedinica i po broju stanovnika i po površini. Dakle, sam taj broj nije ograničavajući faktor i nešto na čemu bi trebalo temeljiti, dakle, odluku o tome da li ih je previše ili premalo. Međutim, isto tako je činjenica da postoji jako velik broj naših lokalnih jedinica koje imaju doista slabe administrativne i financijske kapacitete, imaju malo zaposlenih, dakle, njih je veliki broj sa jednim, dvoje zaposlenih, troje zaposlenih. To su jedinice koje ne mogu učinkovito obavljati i pružati građanima određene funkcije i usluge, ne mogu učinkovito raspolagati i upravljati nekretninama, ne mogu učinkovito upravljati svojom imovinom, a kontinuirano smo zapravo pod pritiskom da se što više decentralizira sustav i da se što više prava na neki način i autonomije prenese na te lokalne jedinice. Ja sam siguran da je Vlada apsolutno spremna ići u tome smjeru, međutim, za to je su potrebno ispuniti dakle, određene preduvjete, a to je prije svega osnažiti te lokalne jedinice da one budu spremne prihvatiti te odgovornosti i to povećanje autonomije. Ovim paketom, dakle, koji je već izišao u medije, meni je žao što je tako rano to izišlo, pa su već i pojedine lokalne jedinice bile u strahu, spominjalo se vjerojatno zbog manjka informacija, nekako, ne znam, gašenje, prisilno spajanje, ukidanje, ljudi su naravno onda zbog toga pod stresom. Postoje u brojnim državama su tako procesi se i odvijali, dakle, prisilno na neki način, međutim, to nije najbolje rješenje, pa smo mi odlučili, dakle, ponuditi jedan paket, rekao bih, financijski, temeljem kojeg bi pomogli lokalnim jedinicama da se odluče stvarno ili funkcionalno spojiti. Kada govorimo o funkcionalnom spajanju, prije svega mislimo na zajedničko obavljanje i zajedničko pružanje određenih usluga. Tako će, dakle, za lokalne jedinice postojati mogućnost u okviru funkcionalnog spajanja korištenja, odnosno povlačenja određenog dijela sredstava za zajedničkog službenika, za zajednički upravni odjel ili službu, ako se lokalne jedinice odluče pružati takve usluge putem zajedničkog upravnog odjela ili službe i isto tako organiziranja dijela poslova putem zajedničkog trgovačkog društva. Što se tiče nekakvih paketa pomoći u ovom funkcionalnom dijelu, oni će se prije svega odnositi na sufinanciranje dijela troškova zaposlenih u tom segmentu. Kada govorimo o stvarnom spajanju, dakle o stvarnoj potpunoj integraciji, onda će taj paket biti i znatno širi financijski i on će uključivati i mjere koje su već i poznate djelomično medijima, a to je preuzimanje, dakle, dospjelih nepodmirenih obaveza, preuzimanje isto tako i financijskih obaveza, dakle, dugova, pružanje određenih subvencija i dotacija do, naravno, maksimalnog određenog iznosa koje bi lokalne jedinice koristile za kapitalne projekte, dakle, financiranje kapitalnih projekata i dobivanje značajnijih sredstava iz fonda izravnanja za onu jedinicu koja se pripaja nekoj većoj, rekao bih tako.
Evo, to je to ukratko. Dakle, ono što bih želio svakako istaknuti, nema nikakvog straha i bojazni, ništa ne režemo, nikoga se ne ukida. Ovo će biti, dakle, jedan, rekao bih, motiv više za lokalne jedinice koje razmišljaju o funkcionalnom i stvarnom spajanju, da im olakšamo taj proces i da ih dodatno motiviramo da krenu, da krenu tim putem. Planiramo sljedeći tjedan, dakle, da ta odluka o utvrđivanju kriterija za pružanje tih pomoći bude na sjednici Vlade. Isto tako bih istaknuo da ovo nije nikakva novost. Dakle, ovo nije nešto što smo se sjetili nedavno. Ovo je, dakle, mjera koja je bila i u programu Vlade, ovo je mjera koja je bila i u Nacionalnom planu oporavka i otpornosti i Ministarstvo financija je već rezerviralo u proračunu 100 milijuna kuna za dodjelu ovakvih pomoći, a ovime utvrđujemo samo kriterije temeljem kojih ćemo te pomoći i dodjeljivati.